Poštovani gledatelji i slušatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Danas, 31. listopada, znamo što zapravo obilježavamo, za što se spremamo. Dan svih svetih i dušni dan je ono o čemu ćemo danas razgovarati. Sa mnom je velečasni Duje Kurtović, koji će u 30 minuta možda riješiti neke dileme koje ste do sada imali. Lijepi pozdrav. Pozdravljam sve vas i slušatelje i gledatelje. Kako se vi spremate za Dan svih svetih i dušni dan? Pa evo, u Katoličkoj crkvi jedan od velikih svetkovina je svako Dan svih svetih, kada evo, na poseban način slavimo sve one ljude, živote, mnogih ljudi za koje znamo, dakle, kanonizirani su, dakle, crkva je pokrenula postupak na temelju njihovog života, dokazljivo je bilo da su stvarno ljudi u svom životu živjeli, trudili se živjeti po Kristovom primjeru, dakle, evanđeoski. Za mnoge ljude nikad nije pokrenut nijedan proces, vjerujemo da ih ima puno više nego točnih imena, prezimena i datuma kada je netko preselio nebesku domovinu, a svako je to dan kada smo svi pozvani kao vjernici, evo, promišljati o vlastitom pozivu na svetost. E sad, to možda zvuči malo preopširno ili to bak možda zvuči malo nedostižno, ali evo, ima jedna jako zanimljiva evo priča koju sam evo ovih dana nekako si joj posvijestio, da jedan par, dečko i cura, početak 20. stoljeća u Parizu, on je bio filozof, on je bila, pisala je pjesme i kaže, bili su jako zaljubljeni, ali jednostavno nisu vidjeli smisao života. I dogovorili su se da ako do kraja tog semestra fakultetske godine, dakle, ne prepoznaju smisao života, evo, jednostavno će učiniti suicid, jel? I kako se približavao taj dan tog kraja tog semestra, negdje je došao taj mladić u doticaj sa jednom misli jednog sveca koji je rekao da najveća katastrofa u svijetu je, u tvom životu je ne postati svet. Da postoje razne tuge u životu, razna neispunjenja, razna neostvarivanja ciljeva, kada smo htjeli možda toliko novca, karijere, nekretninu, ne znam što sve nismo htjeli, putovati negdje, nismo uspjeli, i to nas zna rastužiti, to je istina. Kaže, ali nekako najveća tuga je to profulati, profulati spasenje, profulati, promašiti da ne dođemo, kažu vjernici, u vječnu luku spasenja. Ono što je pretprošlu nedjelju, dakle, Pavo fenomenalno rekao kada je pisao poslanicu Timoteju, svom ljubljenom sinu, kada je tako fenomenalno Pavo u svom stilu rekao, dobar sam boj bio, trku završio, vjeru sačuvao, a kaže, evo, osjeća da mora krenuti, da mora poći. I evo, svako, evo, rado bi usporedio, evo, to od prije 9 dana, dakle, čitanje te nedjelje, kada, evo, svi smo mi pozvani, evo, možemo razmišljati o svom životu na jedan duhovan način, kao recimo kroz jedan veliki, veliki, veliki brod na koji, evo, moramo staviti puno toga. On ne može i ne smije i nikako ne može ostati prazan. I mi dok stavljamo razne stvari, one kargo, one velike kontejnere, nešto, i slažemo na taj brod kroz svoj život, to su naša djela. To nije karijera, to nije novac, to nisu pokretnine, nekretnine, nego to je ono što smo i kako smo u odnosu prema ljudima bili. E, to je naš život, to su ti naši trenuci. Pavao, evo, je svjesan i on nekako naslućuje da mu se ovo zemaljski kraj bliži, da je nekako tu, ali on nije u nekakvoj tuzi, on nije uopće u nekakvom ono, smaku svijeta, nego on shvaća, vjeruje, zna da će uskoro krenuti. Da taj brod jednog dana moramo odvezati, svako od nas. I ono što smo kroz život zaradili, ono što Pavao opet kaže, bilo dobro ili bilo zlo, nalazi se na tom brodu. Odlazimo pred Gospodina. Što nas uči katekizam Katoličke crkve, da smo Gospodina došli u jednom trenutku povijesti ovog svijeta, jedan dan mu se vraćamo. Ne znamo koliko to vremenski traje, koliko dugo imamo prilike evo, svašta to nešto staviti na taj brod našeg života, ali ono što je jako bitno, mi to vrijeme moramo što je moguće bolje potrošiti, iskoristiti prilike, naravno pazeći što stavljamo da se ne nađe nečega što ne bi smjelo biti u toj prtljazi, u tome svemu. I taj svi sveti, evo, to nas poziva da
Evo, taj život, znači dok smo mi, kao rekao sam, dakle, putujuća crkva, koju smo još ovdje, koju smo još na tom životnom putu, koju smo još u mogućnosti služiti, ljubiti, praštati, da to učinimo sad i ovdje, ne sutra, možda ga nikad ne bude bilo, ako si kažemo za preksutra, možda i zaboravimo, nego da evo da činimo. Dok mi to činimo i radimo, evo, crkva, dakle, vjeruje da su mnogi već duše proslavljeni kod Gospodina. To zajedništvo svetih, dakle, na nebu, to zajedništvo nas ovdje na zemlji, promislimo kao, na primjer, jednu dobru nogometnu utakmicu. Kada netko na terenu igra, daje se potpuno, trudi se, znoji se, dok ekipa navija. Kao da nam nebeska crkva, kao da nam naši zaštitnici, svi sveci, ponovno, za koje znamo ime ili za koje ne znamo, oni navijaju da uspijemo. Oni navijaju, čuj, daj, oprosti, daj, prijeđi preko toga. Bez obzira što viču tribine ovoga svijeta. Mi jako dobro znamo, imamo evanđelje, oni nas bodre, daj uspi, daj idi do kraja. Kao što je Pavao rekao, trku sam završio. Važno je, dakle, to završiti što smo započeli. Važno je da ono svoje krsno poslanje koje smo dobili, da li su me tata i mama donijeli na krštenje, da li su se kao odrasao krstio, ali ako sam se izabrao za Krista, idem dopustiti da je to moj način i stil. Kao što kada je Petar nakon cijele noći ništa nije učinio, ništa nije ulovio, dopustio Kristu da dođe njegov brod, dopustio Kristu da, mimo svih zakona ribarstva i svega, mu ovaj zapovijedi da ujutro baca mrežu, ajde, Petar je to učinio. Što bi značilo pustiti Kristu? Da, od krštenja, dopuštam Kristu da se upetlja u moje ciljeve, dopuštam Kristu da me on vodi kroz život, da kroz posao koji imam, dakle, ostvarujem se, ali po principu evanđelja, po njegovom primjeru. I ako to činim, Pavo je bio siguran, znam da mi je pripremljen vijenac pravednosti svim onima kojim Krist je to obećao. I dakle, tu, na tim postavkama će proći ili će past naša vjera. Na kraju krajeva mi imamo dva vjerovanja, duže i kraće, jel, apostolsko, nicijsko, carigradsko, koje na sličan način kaže tamo na samom kraju da vjerujem u uskrsnuće mrtvih. Koga? Ma i vlastito, ma i svakog pokojnika, ma i oni koji su prije nas prošli. Dakle, kada bi temelj naše vjere bio u nakvom kiču, u nakvom folkloru, što bi to bilo, kako bi to trebalo nazvati, ali temelj naše vjere u praznom Kristovom grobu, vjerujući da to Krist želi, vjerujući mu njegovu riječ, učiniti s našim grobom. Tako da, evo, svi sveti, jedan predivan dan svetkovina, koja možda, zbog, hvala Bogu što je neradni dan u našoj domovini, evo, dopušta da malo više ljudi odlazi možda i u svoje rodne krajeve, gdje želi, evo, i na grobljima te dane učiniti nešto za svoje pokojne. Bilo koji dan u godini, nikada to nije grijeh, činimo to, pozvani smo, ali svetkovina svih svetih kao takva poziva nas, evo, na ovo što smo malo prije ovdje rekli. Idemo na kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Veličasni Kurtović je preko puta mene. Uzeli ste si jedan dobar komad u prvom dijelu da odgovorite na moje pitanje. Sada bih se vratila malo na nešto što, kako mi gledamo ovako obični smrtnici, tako ću reći, na Dan svih svetih. Prvo kreće ono 10 dana prije, užurbano sve, kupovina lampiona, kome kakav cvijet odnijet, koja sve to groblja treba obići. Nekako mi se čini da smo postali kao društvo, s druge strane ima onaj faktor, da, točno to ste spomenuli, neradni dan. I onda ima on, šta nije palo na ponedjeljak, gdje imamo produženi vikend, kako sad ponedjeljak moram odraditi, pa tek utorak ovaj Dan svih svetih. Dakle, čini mi se da ne promišljamo toliko puno kroz vjeru, a trebali bi. Pa, dobro, ove godine je utorak, možda neki spoje, pa će biti ovo isto nešto zanimljivo za neke, ali u mnogim stvarima mi smo izgubili sadržaj. Mi za hrpu stvari ne znamo zašto, neko drugi radi, idem i ja. Tako da, evo... Pa kako ne kopiramo, evo, recimo, crkvu? Pa, tužno je ako katolik, ako krštenik, ako vjernik se ne smatra dio toga. To je bilo tužno, jer ako smo povodljivi za nekim drugim stvarima, ako znamo razloge zašto to činimo, u redu, ali mi kao vjernici, dakle, malo prije smo rekli što bi značilo svi sveti, dok, na primjer, dušni dan, ma samo da se pitamo, da li će ovo sad što trošimo novac na bilo što, po svojoj savjesti odluči, da li će to
pomoć mom pokojniku? Ako neće, ljudi, pa što radimo? Evo, ja moram stati u obranu. Ja sam strašno voljela svoju baku. Napustila nas je prije godinu dana i evo ja ću najiskrenije pred vama reći da je meni strašno bitno kako ja uredim svoje bake grob. I ja znam da njoj možda to ne znači ništa. Ali tebi znači? Meni znači jako puno. Dobro je. A da li baka tog ima koriste? Pa možda ako me vidi s neba je zahvalno. Biću joj drago. Biću joj drago, dobro. Da. Ali da li ima koristi od toga? Pa nema. Da. Ovako. Ali ne mogu reći da ne promišljam o njoj, da donosim to da bi netko drugi vidio kako razumijem, sam ja lijepo razumijem. Uredila groblje, jel? Mi ćemo zbog sebe, kao što često puta našim grobljima negdje postoji nekakva klupica, jel? Možda si još netko nije sve rekao i oprostio. Možda se zbog nekakve nezgode dogodila neradana smrt. I netko želi biti tu blizak i to je razumljivo, to nije grijeh, to je sve u redu. No, ja volim razmišljati možda ovako malo ekonomski. Ako već nešto činim, idem za tu osobu učiniti nešto korisno. Njoj, ako je ona u čistilištu, sve što mogu, što mi crkva kaže, činit ću, jer ljubim, želim da ta osoba bude pred Gospodinom. Naravno da ću zbog svoje nekakvog mira u sebi, satisfakcije, urediti taj grob, kupiti, donijeti nešto, ali ako je to iskren poriv, savršeno, ali ako to činimo bez molitve, opet, koja li korist? Molitva Bogu zagovarati, Bože, molim te, evo, želim da tom kraljevstvu, želim da se pati negdje gdje se duša pati. Ovih dana, evo, zadnjih dva mjeseca sam imao takvih susreta, mase poznatih ljudi koji su, evo, dosta nekako pred očima odlazili. I hoćeš, nećeš, dakle, neke slike ostaju u glavi i vidiš da često puta se ljudi i pate i vidiš da dođemo do onoga da trebamo odvezati, pustiti da duša ode tamo za kamo je stvorena, a to je kraljevstvo Božje. Svećenici su nama svima uzor. Dakle, mi učimo po formatu od svih vas. Kako, koje župi negdje, tko pripada, vezani smo, ne možemo sakriti to, evo, barem mislim da bi trebali biti vezani za vas. Vi nam predstavljate tu vezu i crkve i Boga i vjerujemo vam. Evo, može li plastično da kažete, vi imate isto i svoje djedove i bake i rodbinu, kako vama izgleda taj dan svih svetih? Ja, vi kupujete aranžmane, lampione? Pa evo, ja te dane sam tu zbog ljudi zbog kojeg sam ovdje. Dakle, te dane, ja već ne znam kada, jednog dana za Međugorje, onda djedovima bakama stanem uz put dolje u Hrvatskoj, kraj Imotskog, i učinim nešto. Ja za svog pokojnog tatu, kada to mogu i kada znam da će mi sestra, nećak, šogor i mama moći, tada ću služiti svetu misu ako mogu doma ili negdje za svog tatu gdje će i oni biti. Jer znamo da je molitva, a najsnažnija molitva sveta misa. I kao takva, dakle, mi u svakoj svetoj misi smo najbliže svojim pokojnima. Mi kao vjernici moramo to znati, da ako želimo učiniti nešto i negdje ih susresti, to nije groblje. Gdje, ili mjesto gdje je netko umro, ili mjesto gdje je netko poginuo. Nego, dakle, duhom smo najbliži toj osobi u vremenu, za vrijeme svete mise. Što činim? Kada odem na groblje, kad uspijem, kupim lampaš, opalim tati, do puta, do groba, izmolim barem krunicu Božjeg milosrđa, to traje 6 minuta, ako uspijem deseticu koju neka se smilju dušom u očistilištu, u svetoj misi kada nemam vezanu nakladu na švarć ili negdje, sjedim sa svojih pokojnika, prikažem svetu misu, ja na aranžman ću mu staviti na grob jer je sasvim dovoljan, a da li ću možda ove, možda, evo, kad sam bio dijete, sjećam se da je moj pokojni župnik stavljao našu nekakve lijepe kartone gdje je nešto pisalo da za nekakve srušene crkve, evo, umjesto da vijenca na grob, daćemo nešto novca, pa ćemo možda taj papir ostaviti tamo na grobu ako baš to neko treba vidjeti, a daćemo nešto novca za nešto humano. Da li za izgradnju nekog objekta, bio je potres, da li za neku sirotinju nešto, ali evo, taj novac hoćemo li dati u prekomjernu količinu cvijeća, kao na primjer što je slučaj naših sprovoda, uz dužno poštovanje, naravno, kako to netko želi učiniti, ili ćemo napraviti jedan predivan, kao recimo Talijani, vijenac preko cijelog lijesa, to će dati obitelj, a ostatak, dakle, novca ko želi će pomoći toj obitelji da isfinancira trošak tog sprovoda, da možda, eto, nekom se da, nekom se pomogne. E sad, kako će tko učiniti u slobodi,
ako iskreno, neka učini kako misli da je najbolje, ali uvijek se preispitujući, dakle, evo, želim da moj pokojnik od tog čina ima koriste. Evo, ja ću se vratiti opet malo prizemno, plastično objasniti. Mislim da ste se u ovom trenutku zamjerili mnogim cvjećarima i da im uzimate jedan dio profita sa ovime što pričate, jer znamo koliko se zarađuje upravo u ovim danima prije blagdana svih svetih. Ja mislim da se nikad toliko lampiona i određenog cvijeća ne proda, i jednako tako i kada govorimo o vijencima konkretno za sprovode. Idemo na još jednu kratku pauzu. I evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana. Ja znam da ja ovdje govorim u ime naroda, ja bih tako rekla. I krštenice, vjernice, dobro. Svjesna sam ja toga koliko zapravo u životu posvećujemo stvari, pažnje stvarima koje su potpuno površne, materijalne, glupe, bezvrijedne, s određenim rokom trajanja koji je strašno kratak i tako dalje, ali je činjenica da se to ponavlja iz godine u godinu i da smo očito skloni tome. Dušni dan je nešto što moje generacije jako malo ljudi zna da pada na 2.11. Dakle, dan poslije dana svih svetih. Zašto je tome tako? Kad imamo i vjeronauku u školama, kad bi nas roditelji, bake, djedovi trebali podučiti kada je dušni dan i čemu služi dušni dan? Pa da, slažem se s pitanjem, jednostavno shvatit ću ga kao retoričko, jel? Ali da, to je tako. Dušni dan, evo, nije neradni dan, pa onda zbog toga taj dio priče, jel, to učinimo dan ranije, najobičnije, to je tako i kažemo nije grijeh, ali crkva imala baš jedan taj poseban dan, benediktinci su to, dakle, započeli, mislim u 7. stoljeću, gdje se baš htjelo da cijela crkva ima jedan dan poseban kada će cijela ta zajednica putujuće crkve činiti, moliti za dušu u čistilištu, dušni dan. Rekli smo, dakle, mi nismo sigurni, mi ne znamo gdje su duše naših dragih pokojnika. Ako su u čistilištu njihove ili one najpotrebnije, idemo činiti nešto u korist tih duša. Idemo prikazivati sve te mise. Ako je moguće u danu od svojih obveza doći i tada na svetu misu, otići recimo na blagoslove grobova, groblja, kao takve, evo, ako uspijemo, imat ćemo i svetu misu na groblju, doslovno. Želimo spustiti nebo na zemlju, doslovno na to mjesto gdje smo se oprostili svojim najdražima, najmilijima, prijateljima i našim obiteljima, i činiti nešto u njihovu korist. Kažem, kako će nam vrijeme dopustiti, znači, obvezam, učinit ćemo dan koji ćemo učiniti, ali dušni dan kao takav je doslovno sveopći poziv cijele crkve da tog dana činimo nešto, pa i za nama nepoznate ljude. Dio smo crkve po krštenju, idemo to činiti. Iza nas je jedan ružan period koji nam se dogodio, a to je period pandemije koronavirusa. Suočili smo se sa nevidljivim neprijateljem, otprilike kao što je vjera nešto u što mi vjerujemo. Dakle, neopipljivo. Nešto što prenosimo s koljena na koljeno, nešto što nam uljeva povjerenje u bolje sutra. Kako je na crkvu utjecala pandemija koronavirusa? Jesu li se vjernici udaljili upravo od crkve, ili, znam da korona još uvijek traje, ali ipak je situacija bolja, lakša. Možete li prokomentirati sada da li ipak veći dio vjernika dolazi u crkvu? Jeste li primijetili da ih ima puno više nego što ih je bilo ranije? Nasmijali ste se. Da, bilo je zanimljivo kad su nas zatvorili, ajmo tako reći, ali zbog svih potreba. I kad sam sam bio u crkvi, to je bilo
malo scary, malo smiješno i tako, ali dobro. Svaki dan sam služio sve mise koje su bile upisane laka, nedjeljom po tri i tako dalje. No, mnogi su mi ljudi nazvali i rekli su da im fali, da se više nikad neće dopustiti, da ne bi to bilo neredovito i tako. Kad smo se vratili, evo, mi smo krenuli s misama na Švarću i Vani i od tada puno toga se u mojoj župi izokrenulo na daleko bolje. Hvala Bogu. Toliko volontera u župi, ljudi koji stvarno, evo, neki su, mnogi su u mirovini, jednostavno žele od tada svaki dan što god treba, sami, ne treba im govoriti, a količina ljudi na tri nedjeljne svete mise u tjednu zornicama, mada smo vani, evo, istinu je jako velik. U mnogim stvarima se to uduplalo, evo, u konkretnoj mojoj župi, i puno ono što sam govorio s ovim župljanima, malo je to vjerojatno ženama išlo na malo na živce, pa su me pitali, dosta muškaraca, evo, nekako prisutno, evo, i u tjednu na svete mise sada, pogotovo nedjeljom, što je prije bio malo drugačiji omjer. Ljudi su se susreli sa tim nevidljivim neprijateljem, shvatili su da moraju naći nešto za što će se uhvatiti. Uh-huh. A to je ona prva Božja, nema ima druge bogove uz mene, ali kada u životu se uhvatimo za nešto bez čeg možemo ostati, to je, evo, potres, to je zdravlje i tako dalje, na život će se srušiti. Treba nam nešto čvrsto. Mi vjerujemo da je to Gospodin, vjerujemo da je njegova to prisutnost, to vjerujemo, kako se rekla malo prije, što je to vjera, kaže Pavao, nadanje onoga čemu, što ne vidimo. Znači, ali čvrsto, znači, ti vjeruješ, ti znaš da već posjeduješ to u sebi, ali nemaš još, ali ti si potpuno siguran s tim. Znači, vjerujemo svakoj toj Kristovoj riječi, vjerujemo toj objavi i tu nas, ne želimo da nas niko to je može pokolebati. Apsolutno. Evo, za kraj, nemamo stvarno puno vremena, ja sam limitirana u televizijskom i radijskom programu. Za kraj, dvije stvari koje nemaju toliko veze sa sutrašnjim i danom poslije. Prva stvar, vama se povećavaju plaće. Tako kruži informacija po po medijima. Da. Dobro. Malo tvoj kolega Pavećić, mislim, malo mi je smiješno što od 2002. niko iz crkvenih redova naših, ali HBK, nije to rekao, nego novinar. Tako da, evo, ta informacija na takav način došla do mene, ali evo, trenutno pojma nemam. Znam koliko mi je propisana, evo, već zadnje dvije godine. Mm-hmm. Porasla mi je za 500 kuna plaća, to je istina. Evo, navodno se priča da će vam još porasti zbog ovih inflacija i svih davanja, uvođenje eura, to želim reći, da. I svih ostalih stvari. I evo, za kraj, što biste poručili mladim ljudima? Mladim ljudima koji možda često ne dolaze u crkvu, koji... Ne žive Boga u smislu da ima ono još uvijek sve u redu u životu, pa ono kao stignu. I onda kad se dogodi nešto loše, onda se okreću crkvi i Bogu. Onda spoznaju, tu je Bog, to je Bog će mi pomoći. Ili recimo trebaju, ne znam, upis na fakultet, pa daj Bože, molim te Bože, baš taj želim i tako, jel? Pogledaj me. I onda ako ne upadne, onda zašto baš ja nisam upala? Evo, želim to plastično objasniti, jer stvarno želim da Bog ne bude nekakva priča o kojoj, ne znam, pričamo, evo sad vi i ja ovdje u emisiji, to se prikazuje na televiziji, ljudi nešto trebaju kao saznat. Htjela bi da ljudi zavole crkvu, da ljudi zavole molitvu, da ljudi zavole Boga i da žive njega. Nije Bog samo u crkvi, Bog je i ovdje sada tu s nama. I evo, stvarno bih voljela da imamo tu nekakvu hijerarhiju između i roditelja i baka i djedova i djece. Mislim da to ide odgojem. Da odgoj je taj koji treba biti tu i reći, e gle, sad kad si u pubertetu, gle, Bog je i dalje s tobom. Ono, sjeti se, ajde, idemo u nedjelju u crkvu, idemo evo, moliti za pokojnu baku, da, recimo. Da. Pa odgovorila se, evo, Eva, na to sve i svako da ako izostane taj obiteljski odgoj, mi to isto imamo problem, jer imaš recimo sad 40 djece ispred sebe, treći i osmi razred, i kako, ako to nedostaje, ali jednostavno Bog nije za nekad, Bog nam je za svaki dan, poput udaha, i kao što bilo totalno besmisleno uzeti mobitel i napuniti ga dva put na godinu.
što je s dušom? Znači, što je nedjelja? Susret s Isusom, susret s Kristom, za koji bi trebala nama biti želja, gle, ja to ovdje želim. Što god se događalo u danu, ne želim nekakve aktivnosti za sebe, za svoje dijete izabrati, što će ga odvojiti od redovitog susreta s Kristom, oči u oči za njegovim stolom. To je nedjelja. I nije to tako teško, nije to puno vremena. Kad bi se našli tih sat vremena tjedno, kada bi to od srca učinili, korist, radost, smisao, neće izostati. Probajte. Hvala vam puno na današnjem dolasku.